Možete li vi otvoreno ovdje odgovoriti na pitanje je li moguća koalicija s HDZ-om nakon izbora ako oni prihvate dijelove vašeg programa? Gledajte, u HDZ-u se događaju tektonske promjene i gospodin Plenković je manje više već bivši, samo još nikomu to nije rekao, pa ćemo mi reći ovim putem. Svi ti njegovi nosioci jedinica, svi ti ljudi kojima se on okružio, nas većina tih ljudi zove i većina tih ljudi nije zadovoljna s načinom vladanja kako ide ova zemlja. Nisu zadovoljni iz više razloga. Nisu zadovoljni iz razloga, možda gospodin Plenković želi imati neku evropsku karijeru, pa ga ne zanima šta će biti u Hrvatskoj, ali većina tih ljudi imaju svoju djecu i ja koji ih zanima u kojim smjeru će iš Hrvatska. Tako da mi ćemo napraviti vladu, hrvatsku vladu, koja će biti antiglobalistička, neće biti korumpirana. A da li će to biti dijelovima HDZ-a, dijelovima ostalih stranaka, to o tom potom. Svako taj ko bi prihvatio provoditi našu politiku, mi bi mogli s njim raditi.